Cijenjeni gledatelji, dobro večer. Vi pratite novo izdanje sportskog magazina Sprint. Na početku emisije govorimo o nogometnoj Premier ligi Bosne i Hercegovine. U hercegovačkom derbiju između Posušja i Zrinskog nije bilo golova. Najbliži pogotku Zrinski je bio u 75. minuti kada Nemanja Bilbija nije uspio realizirati 11-terac. Posušje je 40 minuta igralo s igrača manje nakon što je isključen Slavko Brekalo. Pogledajte što su nakon utakmice izjavili treneri Sergej Jakirović i Denis Ćorić. Prvo poluvrijeme smo čak i dobro ušli na 10 minuta, onda smo počeli biti nervozni, rade nekakve loše stvari na kojima inzistiramo. To prvo poluvrijeme za zaborav i to nije na nivou igre Krško-Zrinskog. U drugom poluvremenu probali smo s izmjenama dobiti energiju, veliki problem je bilo prvo poluvrijeme duge lopte. Gubili smo duele na sredini terena, zato smo napravili zamjene i naravno posle crvenog kartona Brekala riskirali smo. Maksimalno uveli sve ofenzivno što imamo, imali 11 terac, nažalost nismo iskoristili. Na kraju moram čestitati Posušju na požrtvovanoj igri, na želji tijenu i na dodu koji su nas osvojili. Prije svega čestitke jednoj i drugoj ekipi, što se tiče današnjih svih 90 i nešto minuta, utakmica je prvo po vrijeme, tih prvi 15-20 minuta stvarno Zrinski dominirao, gore nas je stisnuo ovaj. I tu smo se malo gubili kasnije kako je vrijeme odmicalo, malo smo uspostavili ravnotežu, ali bez nekakvih prilika s jedne i s druge strane, kao što je rekao Sergej, za zaborav to prvo poluvrijeme, ali isto tako moram naglasiti da smo mi danas promijenili formaciju, pokušali smo da te njihove centar šutere gdje oni strašno to dobro rade, gdje imaju odlične skakače gore da svedemo na minimum i mislim da smo to prvo poluvrijeme dosta dobro radili, drugo poluvrijeme. Rani jeli taj crveni karton koji je bio sasvim zasluženo, morali smo jeli se povući, igrati u plitku formaciju, Zrinski nas je stiskao, došao je taj danesterac, gdje na našu sreću jeli nisu ga iskoristili i evo na kraju su momci hrabro, čvrsto, jako zaslužili taj bod, sigurno da će nam ovaj bod puno značiti u nastavku prvenstva. Još jedno čestitke mojim momcima, mi se idemo dobro odmoriti za ono što nas slijedi. Golova nije bilo ni u susretu između Sarajeva i Širokog Brijega. Velež je na domaćem terenu porazio Leotars 2:1, Tuzla City ekipu Rudara iz Prijedora s 3:2. A najviše pogodaka viđeno je u Banja Luci gdje je borac 4:3 sladao Radnik. U posljednjoj utakmici 7. kola Željezničari Sloboda na Grbavici su odigrali 1:1. Braća Martin i Valent Sinković najbolji su svjetski veslači. Na olimpijskim igrama u Tokiju osvojili su svoju drugu zlatnu medalju, a mi smo imali priliku razgovarati sa Martinom Sinkovićem koji je ovih dana boravio u Mostaru. Pozvali su me na Red Bull Cliff Diving i došao sam, stvarno predivno je bilo. Inače sam dosta povezan tu, imam i rodbine, djeda mi je iz Konjica, tako da se osjećam tu kod doma. Olimpijsko zlato osvojeno opet u Tokiju, još jedno u nizu. Kakve su emocije nakon što su se slegli dojmovi, je li se ova nova medalja proslavila? Je, proslavila se. Evo, već sad treniramo ponovo za drugi olimpijski ciklus za Pariz. Pa predivno, mislim, ostvarilo se sve što smo onako zamislili. Stvarno je bio cijela godina, neću reći cijeli ciklus, ali cijela godina je stvarno bila od početka super. Dosta mirno je to završilo na kraju, bez puno stresa. Onako, nismo navikli da sve tako mirno ide, tako da super je bilo. Olimpijske igre u Tokiju održane su u specifičnim okolnostima s obzirom na pandemiju koronavirusa. Kako je to izgledalo iz prve ruke? Pa dosta je bilo, jake su mjere bile, nismo smjeli iz olimpijskog sela izlaziti, smjeli smo samo ići na borilište i u selo. Ali mi smo zadovoljni da se održalo, sretni smo zbog toga. Čak u olimpijskom selu nije bilo puno drugačije nego inače, samo što se maska svugdje morala nositi, ali mogli smo se družiti i sve normalno, hodati po selu normalno, tako da nije bilo tako strašno. Mogli smo šetati dosta veliko olimpijsko selo, lijepu šetnicu imalo, tako da bilo je stvarno u redu. Žao mi je što nismo mogli vani, jer je Tokio stvarno lijep grad, ali imat ćemo prilike ponovo otići i doživjeti. Briljanta karijera za vas i brata Valenta, puno osvojenih zlatnih medalja. Može li se možda neka od tih medalja ipak izdvojiti? Teško. Možda prvo svjetsko zlato i prvo olimpijsko zlato sigurno. Onda bi još dodao svjetsko zlato prvo gdje smo nas dvojica u dvojicu. A svaka je posebna, sigurno da iskaču te dvije zlatne olimpijske medalje, ali prve ipak prvo.
izuzetno naporan sport, veslanje, i tako je teško doći do velikih uspjeha u ovom sportu. Što vas možda izdvaja u odnosu na konkurenciju? A mislim da nas izdvaja tehnika i želja za treningom. To sad ne mogu reći, na utrci svi daju sve od sebe, ali nekako volimo trenirati, onda jako malo treninga nam nije na 100% i mislim da nas to najviše izdvaja, i ta neka koncentracija da možemo razmišljati o tehnici i skoro svaki zaveslaj u treningu, mislim da je to neki. Dolazili ste već ranije u Hercegovinu na Rapsko jezero, pripremali se za odlazak na velika natjecanja, kakvi su dojmovi kada je u pitanju sama Rama? Super, Rama je odlično jezero. Stvarno za veslanje mislim da ništa ne fali, ali ipak smo mi navikli na Peruću ići i žena mi od tamo, i tamo idemo već 15 godina, tako da bila je lijepa promjena otići malo na Ramu, doživjet. Mislim da je jezero super i ništa ne fali, i sigurno da mogu i najveće reprezentacije tu doći. Ima li veslanje zaslužen status, obzirom da ste vi ostvarili velike rezultate dugi niz godina, ima li zaslužen status ne samo u sportu u Hrvatskoj nego u svijetu? Mislim da u Hrvatskoj, pogotovo sad zadnjih 5-6 godina, stvarno ima visok status i zaslužen, i ne mogu se požaliti. U svijetu, kako u kojoj zemlji, Engleska, Amerika i te anglosaksonske zemlje stvarno jako cijene veslanje, i još i Njemačka, tako da tu da neke manje zemlje ne toliko. Planovi za budućnost, šta vas uskoro očekuje? Pa evo, uskoro državno prvenstvo, pa neke manje natjecanja sad na jesen. Prvi svjet skupi u 5. mjesecu, europsko prvenstvo u 8. i svjetsko u 9. Vraćamo se sad u staru disciplinu, dvojac na Pariće, i nadamo se u Parizu boriti se opet za zlato u staroj disciplini. Vrijeme je da predstavim moje današnje goste. Zadovoljstvo mi je u studiju radio televizije Herceg Bosne pozdraviti Marka Opančara, trenera karate kluba Zrinski. Marko, dobrodošao. Hvala. Zadovoljstvo mi je pozdraviti Doru Rezić, članicu karate kluba Zrinski. Dora, dobrodošla. Hvala. Marko, 1994. godine osnovan je karate kluba Zrinski. Kaži nam nešto o sebi, koliko dugo si u klubu i koji su tvoji neki najveći rezultati. Pa, kao što ste rekli, 1994. godine osnovan karate klub Zrinski. Dorin tata, Dragan Rezić, osnovao klub. Ja sam u klubu od 1997. godine, znači kad sam upisao prvi razred osnovne škole, upisao sam i karate, i eto, Bog hvala, ostao. Do danas, ne bi sad nešto puno o svojim rezultatima kao borca, bio sam dugo godina reprezentativac Hrvatske i išao svuda, osvajao svašta, međutim, nekako sam sada u ovoj trenerskoj ulozi i tome sam se više posvetio, orijentirao, i nekako te rezultate kao trenera puno više cijenim nego što cijenim neke svoje stare rezultate. Iskreno, pola ih se ne sjećam, tako da ovi su mi puno važniji i bitniji. Marko, što je teže, biti trener ili borec? Pa, definitivno trener, psihički ako ne, i fizički. Međutim, koliko je teže, toliko je veća satisfakcija i zadovoljstvo, i proživljavati sve sa svojim borcima na turnirima, i uspjeh i neuspjeh na kraju dana nekad bude zahtjevno i fizički, ne nekad, nego većinom, kad čitav dan budeš u dvorani, iscrpiš se i emocionalno i fizički. Međutim, opet kažem, ja sam se tu nekako najviše pronašao, meni ti rezultati najviše znače, do toga mi je stalo i to ne bi mijenjao ni za šta, ni za kakve svoje osobne neke rezultate kao borca. Dora, koliko dugo si ti u karate klubu Zrinski? Znamo da je tvoj otac osnivač klubu. Jeste, ja evo treniram već 10 godina. Počela sam trenirati tako prije prvog razreda, kada je se otvorila naša namjenska dvorana za karate. I tu jeste, ono, kako ste rekli, tata mi je osnivač kluba, nekako krvi je da treniram karate, ali stvarno sam se pronašla u njemu i ne bi ništa promijenila. Nisam se pokajala. Da. Marko, 27 godina, sigurno je protkano uspjesima za karate kluba Zrinski. Kažete nam nešto više o samim rezultatima. Bilo je tu evropskih, svjetskih medalja? Pa, mi se možemo pohvaliti, stvarno sada ne izdvajam nikoga posebno, imena i prezimena, da imamo od europskih medalja, balkanskih medalja, ne medalja nego naslova, državnih prvaka, reprezentativaca, znači svake godine konstantno imamo državne prvake, imamo reprezentativce Hrvatske koji svake godine, znači, idu na ta velika natjecanja i imaju priliku osvojiti još te medalje. Ti uspjesi, znači, dolaze zbog rada trenera, zbog njihovog rada, zbog rada u reprezentaciji, znači ne treba ni to zaboraviti. To su neki, znači, uspjesi naši koje svake godine sve više i više
imamo novih ljudi, ne. Imamo nove djece koji izbore znači reprezentativni status. Međutim, naši uspjesi su i dobri treneri, naši uspjesi su i znači ljudi. U neformalnom razgovoru kako dosta trenera su i visoko obrazovani ljudi. Tako je, baš tako. Znači, ti ljudi koji su treneri, znači nisu samo treneri, znači to su sve ljudi koji imaju neki svoj drugi posao sa strane, koji su visoko obrazovani ljudi koji završili fakultet, daleko od toga da ne. Smatram da je nešto vrijedniji čovjek ako je završio nije, fakultet, jest, međutim, znači kroz taj sport mislim da je nekako razvio put svima nama da uz taj sport radimo nešto drugo, da se obrazujemo, da napredujemo u nekim drugim sferama života. Dora, kaži nam nešto više o svojim rezultatima do sada. Pa eto, ja bih izdvojila sad svoj najveći uspjeh do sad, to je prvenstvo Balkana u Brežicama u Sloveniji. Tu sam uzela srebrno odličje. Također prvenstvo Balkana u Istanbulu u Turskoj. Tu sam uzela brončano odličje. To je ujedno bilo moje prvo balkansko prvenstvo. Također tri puta sam bila viceprvakinja Hrvatske. Tu uvijek se našalimo kao ono promakne za dlaku to zlato, ali ono će uskoro stići, to ne sumnjam. I također Grand Prix u Samoboru, to je jedan od najjačih, ako ne i najjači turnir za mlađe uzraste u Europi. Tu sam uzela brončano odličje. Karate je za tebe prilika za osvajanje medalja, prilika za osvajanje prvih mjesta, ali prilika za putovanje. Da, stvarno. Proputovala sam svugdje i družili smo se i spoznala sam nove ljude, neke nove kulture i to, jer ja definitivno ne znam kada bi ja otišla u Istanbul da nije tu bilo moje prvo balkansko i tako, stvarno je lijepo. Marko, ja sam inače laik što se tiče karatea, malo da nam objasniš i za naše gledatelje kako se dolazi do pojedinih pojasa, mislim da je na početku žuti i na kraju jedan od crnih pojasa ili nešto tako. Pa karate je podijeljen što se tiče pojaseva na učenička zvanja i majstorska zvanja. Znači mislim da su svi čuli za žuti, narančasti i zeleni. Da to su neki početni. Da. Tako je, to su početni pojasevi. Kad dijete upiše karate, znači polaže svako godinu dana, ovisno o nekom periodu, ovisno o stupnju pojasa. I naravno kad završimo sa tim učeničkim zvanjima, dolazimo do majstorskog zvanja, to je crni pojas prvi dan. Isto tako ta majstorska zvanja imaju više stupnjeva. Prvi dan je nekako uvjet da budeš trener, uvjet da nekako da zaokružiš tu svoju karate karijeru na jedan način, da si majstor karate, da imaš baš zvanje, da imaš diplomu. Znači sva ta učenička zvanja su, ajmo reći, prvo forme, međutim kad imaš majstorsko zvanje, to je baš, znači, ajmo reći, diploma u karate sportu. Dora, kaže nam nešto o svojim pojasima, koje si pojase do sada dobila i kako je izgledalo to na početku da si počela trenirati karate. Pa eto, kao što je trener rekao, imamo prvo ta učenička zvanja. Išli smo polako, ono, bijeli pojas, kada tek počneš trenirati njega dobiješ. I onda svake godine sam polagala tako polako žuti, narančasti, crveni i zeleni. Sada tu ima više boja nego što je prije bilo. Ali evo, došla sam do smeđeg pojasa i trebala bi, nadam se, iduće godine polagati za crni pojas prvi dan. Pa eto, trebalo bi to uskoro. Marko, olimpijske igre u Tokiju, karate je bio novi sport, je li to možda motivacija za mlade sportaše da se uključe u karate? Pa definitivno da jest. Mislim da koje god u sportu imalo bio, zna šta znači olimpijada i olimpijske igre. To je velikoj većini najveći san nastupiti na olimpijskim igrama, kamoli osvojiti medalju. Karate, nažalost, neće biti 2024. olimpijski sport u Francuskoj, što ne znači da neće biti poslije toga. U Tokiju je bila ta neka, hajmo reći, proba. Mislim da su odradili solidan posao, stvarno bila je najveća karate krema, znači po 10 ljudi u kategorijama. Mislim da je bilo dobro, mislim da nije karate razočarao. Ne znam koliko su ljudi uspjeli uopće propratiti taj karate, koliko su ga uspjeli shvatiti. Međutim, mi što ga razumijemo, mislim da je zadovoljio. Dobio je prolaznu definitivnu ocjenu na olimpijadi u Tokiju. Dora, jesi li ti možda pratila karate na olimpijskim igrama? Jesam, naravno, imam te neke svoje najdraže borce, ali isto tako pratila sam našu reprezentaciju. Imali smo mi tu i dobar uspjeh, ali eto, nažalost, Ivanu Kvesiću našemu je promakla je ta olimpijska medalja, ali opet smatram da je jako veliko to što je uspio izboriti, što je otišao, što je predstavljao Hrvatsku na nečemu tako velikom i iskreno
Ja se nadam da ću ja imati neki takav neuspjeh u životu. Marko, kaže nešto više o samim uvjetima koji vladaju u karate klubu Zrinski. Rekli smo nešto ranije da je tu jedna funkcionalna dvorana koja nudi dobre uvjete za rad. Pa, čak bih rekao odlične uvjete za rad. Znači, namjenska funkcionalna dvorana baš za karate. Naravno, može se tu raditi svašta nešto. Međutim, imamo tatami po cijelom podu, znači koje ne trebamo skidati i sastavljati, kao što smo mi u moje vrijeme morali svaki put prije treninga, poslije treninga, složi, posloži, znači odeti pola sata vremena na to. Znači možemo koristiti dvoranu 0.24. Definitivno mislim da imamo najbolje uvjete na ovim prostorima, bez ikakvog izgovora i bez ikakve lažne skromnosti sada da nešto glumim, ali mislim da stvarno kogod gore trenira da može biti zadovoljan od trenera, od uvjeta, od svega što možemo pružiti u našem klubu. Koliko danas okuplja članova karate klub Zrinski, počele su nove prijave za uključivanje u rad kluba. Na koji način se mogu prijaviti djeca i mladi da se uključe u rad klub? Pa trenutno mi imamo negdje oko 50-ak članova, to varira uvijek, znači od godine do godine. Evo sad upisom u školu, odnosno polaskom u školu od 9. mjesecu, znači isto tako počinju i upisi u našu karate školu, znači svaki dan je na našoj Facebook aktivnoj stranici se možete javiti, upisati za informacije, možete doći na trening, znači bez ikakvih obaveza, da li će vam se svidjeti, neće, bože moj, nije sve za svakoga. Isto tako, znači kontakt telefon 063-332-055, naš predsjednik i trener Emil Ćorić, znači njega možete nazvati, pitati za bilo koju informaciju, dogovoriti za upis, sve, on je uvijek pristupačan, tako da ja bih stvarno pozvao svu djecu, misli da je karate jedan odličan bazni sport i ako ništa da probaju, pa ako im se ne svidi, bože moj. Dobro, možda da ti pozoveš mlade da se uključe u rad karate kluba Zrinski. Da, naravno, ja bih stvarno pozvala sve koje imalo zanima, koji žele vidjeti, pa eto kako je trener rekao, bez obaveza, šta nije sve za svakoga, ali nek probaju, nek vide, definitivno nemaju šta izgubiti, što više mogu samo dobiti nešto. Definitivno smatram da je karate jako dobar sport, ako ne misle trenirati sport, taj sport zauvijek, ali može biti kao dobar polazan sport za neke druge sportove. Bazični sport. Da, bazični sport dobar je za razvoj motoričnih funkcija sposobnosti, i sposobnosti i tako i za druženje i putovanja, jednostavno stvarno je lijepo. Marko, kaže nam koji su planovi za budućnost karate kluba Zrinski, sada slijedi upis, šta vas poslije toga očekuje? Pa upis nam je sada, ajmo reći, primaran. Ja to uvijek gledam nekako, dijelim na dvije stvari, te naše planove i ciljeve. Znači ja, kao što sam rekao, ja sam trener znači prve ekipe, moji su ti neki planovi i ciljevi malo drugačiji od ostalih trenera. Naravno da svima nama u interesu da se što više djece upiše, da imamo te mlade nade koji će kasnije doći do mene, pa ćemo mi ići po turnirima, trudit se da osvajamo medalje. Međutim, ja to gledam iz svoje perspektive, znači ja imam tu reprezentativice u svojoj ekipi, nama kreće sezona. Kreću izborni turniri. Kao što sam rekao, mi radimo u Hrvatskom karate savezu, znači za hrvatsku reprezentaciju imamo puno reprezentativaca. Izborni turniri koji slijede, sad je malo korona to poremetila, pa ni ne znamo, nažalost, koji će biti izborni, kad će biti. Čeka nas Europsko prvenstvo u Bratislavi u drugom mjesecu sljedeće godine, koje treba naravno izboriti. Kroz te izborne turnire ili izborni turnir, ako bude samo jedan, i meni je to sad trenutno primarni cilj, uz državno prvenstvo za mlađe uzraste, za djecu koje je sredinom 10. mjeseca, gdje očekujemo da ove nove moje mlađe ekipe da uzmemo definitivno nekoliko medalja i da se nekako odmah iz početka neki ljudi profiliraju kao budući reprezentativci. I se nadam da će ova pandemija koronavirusa ipak nekako stati, da ćemo imati sva ta natjecanja, s obzirom da je dosta ih je pod upitnikom. Ne? Ma definitivno, svaki je pod upitnikom. Pogotovo u Hrvatskoj malo je drugačije, organizirano je to puno bolje nego ovdje, iskreno. Međutim, 500 ljudi na natjecanju, niko ne smije ući u dvoranu, svi su vani, pa kad uđe jedna kategorija, moraju svi izaći, moraju ponovo dezinficirati sve, to je baš pakao. Sve je super dok je sunce vani, tako se mi znamo našaliti, ali ako kiša okrene, ja ne znam gdje ćemo, nego ćemo svi u dvoranu ući. Da, onda su probleme. Dora, kaže nam o svojim planovima za budućnost, koja uskoro natjecanja očekuju te. Pa eto, ta neka šira slika mojih planova za budućnost su definitivno i dalje reprezentacija, ali ciljam te neke veće turnire, veća natjecanja kao što su eto, balkanska, svjetska, europska.
I da, eto, nažalost, ne znamo koji su izborni turniri, ali imamo sada par... imamo sada par međunarodnih turnira ispred nas. Spremamo se za njih i eto za te izborne turnire za koje se nadamo da ćemo uskoro saznati koji su. Marko, Dora, hvala vam na razgovoru za Radio Televiziju Herceg Bosne i želim vam puno uspjeha u vašem radu. Hvala na pozivu i hvala. Hvala vama. Mi nastavljamo sa emisijom. U Čapini je odigrana završnica Lige Hercegovine. Prvo mjesto osvojila je ekipa Knežpolja. Finale Lige Hercegovine opravdalo je očekivanja ljubitelja malog nogometa. Bio je to susret s lijepim potezima, preokretima i dramatičnom završnicom, nakon koje su slavili igrači Knežpolja. Utakmicu su bolje otvorili Mostarci i s dva gola Hrvoja Solde stigli do vodstva 2-0. Širokobriježani u samo 5 minuta dolaze do preokreta. Golove za Knežpolje postigli su Matej Ćorić, David Barbarić i Hrvoje Čavar. Na otvaranju nastavka utakmice Rodoč je izjednačio pogotkom Josipa Božića. Do kraja utakmice bliži golu bili su Rodočani, ali je vratar Glavina sačuvao svoju mrežu. Pristupilo se izvođenju šesteraca u kojima su bili uspješniji igrači Knežpolja. Oni su realizirali sve šesterce, a vratar Bernard Glavina obranio je dva šesterca ekipi Rodoča 1. Presretni smo, evo, nakon osvajanja Lige grada Širokog Brijega postati prva Hercegovina je stvarno velika stvar. Loše smo krenuli u utakmicu, Rodoč je iskoristio svoju inicijativu, pobio je 2-0, malo smo se trzli, stisnili smo, uspjeli preokrenuti rezultat, na našu žalost primili smo i gol, evo, na kraju do lutrije penala gdje smo mi imali malo više sreće i znanja i na kraju, evo, zasluženo dobili. Je li možda presudio veći motiv vaših igrača s obzirom da je ovo vama prva godina ste u finalu Lige Hercegovine? Pa motiv mojih igrača nije nikad upitan. Ono, mi uvijek idemo na pobjedu. Najavili smo već na finalu Lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega da idemo osvojiti. Mi uvijek idemo na pobjedu. Evo, osvojili smo. Liga Hercegovine inače, kakva je bila organizacija ove godine u Čapini? Imali smo 9 predstavnika općinskih malonogometnih liga iz Hercegovine. Pa zadovoljna sam, organizacija je bila odlična, posjeta publike isto fantastična. Ja bih ovom prilikom zahvalio našim navijačima, evo, što su nas pratili kroz Ligu grada Širokog Brijega i ovdje što su dolazili u velikom broju i oni su nam bili velika podrška. Evo, vidjeli ste stvarno pravo finale, odlučila sreća penala, nemam šta reći, evo, stvarno utakmica je bila. Vidjeli ste svi, isto smo mogli dobiti u regularnom dijelu, stvarno zasluženo najbolji golman turnira, jer nas je stvarno ovo uništio. Imali smo, evo vidjeli ste, 4-5 mrtvaca nam je skinuo, nije se dalo. Ali presudio možda preokret ekipe Knežpolja u prvom dijelu, kada je Rodoč imao prednost 2-0 u nekom kratkom razdoblju, 3 gola za ekipu Knežpolja. Idemo do treće. Ali i to smo primili gole iz svojih grešaka, stajali smo visoko, nismo se branili na njihove kontre, isto tako golman ima jako dobru nogu i ruku, baca precizno loptu, znali smo da je to tako, ali eto, desilo se, presudilo je ovdje, faul, nije faul, treći gol smo dali, poništio ga od nekog bloka, nemam pojma, ali uglavnom nemam zamjerke, vidjeli ste sve. Sama organizacija Lige Hercegovine u Čapini, ocjena? A to je posebna priča, što se tiče organizacije, bilo je sve u redu. Mada mi je malo besmisleno ovo natjecanje, jer ona ekipe, imamo samo troškove, nemamo apsolutno nikakve koriste od ovoga. Sad ta neka prestiž, ne znam ja koliko je to u ovo vrijeme, koliko je ta prestiž u ovo vrijeme, nekome je bitna. A evo, rekao sam, prošlo finale smo isto u Poču izgubili, rekao sam da ćemo se vratiti još jači, evo došli smo opet u finale. Ja kažem da ćemo iduće godine doći u finale i da ćemo opet osvojiti, jer ovo nama četvrto učešće i treće finale u Ligi Hercegovine. Mora nam se više jednom vratiti. Jednom jesmo osvojili, ali evo, ovo, nemam više šta reći. Nakon završetka finalne utakmice dodijeljena su priznanja najboljim momčadima i pojedincima Lige Hercegovine. Najbolji strijelac je Matej Pehar iz ekipe Krehin Gradac. Najbolji vratar je Bernard Glavina iz pobjedničke ekipe, odakle dolazi i najbolji igrač David Barbarić. U
utakmici za treće mjesto ekipa Krehin Gradac je s 4-1 pobijedila momčad Tasovčići Klepci. Na završnoj večeri Lige Hercegovine odigran je i revijalni susret u kojem su se sastali veterani Dinama i veterani Lige Hercegovine. Nama je uvijek Hercegovina, znamo da je modro obojana, da imamo jako puno naših navijača i uvijek rado dođemo, odazovemo se i dođemo obilježiti ovako jednu revijalnu utakmicu, družiti se s našim navijačima i kažem, ono što je bilo prije to ćemo ponavljati i narednih godina, jer Hercegovina je Dinamo, Dinamo je Hercegovina i idemo uvijek tu. Nakon završetka igračke karijere ostali ste i dalje u nogometu, radite u omladinskoj školi Dinamo. Da, nastavio sam tamo gdje sam kao klinac započeo, daleke tamo 84. u sve ovoga ekipe mlađih kategorija, prošao cijelu Dinamovu školu kao igrač. Imam izuzetno zadovoljstvo da sam osvojio kup i prvenstvo sa Dinamom. Eto, sada je na meni da i na mojim kolegama da napravimo nove naraštaje naših igrača. Kažem, imamo jako puno igrača iz Hercegovine koji su nam u školi nogometa, koji su nam izraziti talenti i kažem, na nama trenerima je da ih napravimo za našu prvu momčad. Posljednjih godina Dinamova škola nogometa bilježi puno uspjeha, veliki dio igrača i nastupa za reprezentaciju Hrvatske. Šta je tajna uspjeha Dinamove škole nogometa? Pa, tajna uspjeha je kvaliteta. Kvaliteta naših ljudi u klubu, da držimo na tako visokom nivou. Tajna je jedan što stvaramo jedan pobjednički mentalitet kod djece i ono što ovoga što naša prva momčad konstantno ima kvalitetu i drži visoko ovoga, ne govorimo o Hrvatskoj nego u Europi zadnjih godina, i da klinci imaju od koga gledati, učiti i slijediti taj primjer, kažem. I naravno da onda oni žele doći čim prije gore i na nama trenerima je isto mukotrpan rad s njima, ali imamo, kažem, jako puno talenata. Seniorska momčad, nažalost, nije uspjela izboriti plasman u grupnu fazu Lige prvaka, ipak igraće se ove sezone grupna faza Europske lige u Zagrebu. Pa, nažalost, nismo, ali moram reći da smo jedan cilj ispunili, to je Europska liga, gdje smo prijašnjih godina pokazali da imamo kvalitetu u prvo osminom finala, onda četvrt finalom prošle godine. Konkurentni smo, imamo jedan renome, imamo ovoga ekipu i mislim da ćemo na tragu prijašnjih godina pokazati imamo kvalitetu i da si trebamo postaviti visoke ciljeve za Europsku ligu. Na završnici Lige Hercegovine odigranoj u Čapljini igrali su pobjednici 9 općinskih malonogometnih liga u Hercegovini, tako da su nastupili predstavnici Tomislavgrada, Gruda, Ljubuškog, Posušja, Širokog Brijega, Stoca, Čitluka, Mostara i domaćina Čapljine. Braća Josip, Marin i Luka Suton pripremaju se za novu sezonu. Josip će igrati u Italiji za ekipu Kamedoson, Marin za Mostar Stari Grad, a Luka će za ekipu Novo Vrijeme Makarska. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. Ja sam Josip Suton, od iduće sezone igram talijansku seriju A za klub Kamedoson. Ja sam Marin Suton, iduće sezone bit ću član Futsal kluba Mostar Stari Grad, aktualnog prvaka BiH. Ja sam Luka Suton, od iduće godine nastupam u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi za ekipu Novo Vrijeme Makarska.
Josip Marin i Luka Suton uskoro počinju s pripremama u svojim klubovima za sljedeću sezonu. Zanimljivo, trojica braće u tri različita kluba u tri različite države. Na njihovom malonogometnom putu svakako su imali potporu svoje obitelji, između ostalih i dvojice starije braće Ivice i Damira. Najstariji Ivica također je igrao mali nogomet, a sada sa autorom ovoga priloga nastupa na turnirima veterana. Naš kolega Damir Suton oporavlja se nakon operacije koljena i uskoro će ponovno zaigrati u dresu malonogometne reprezentacije novinara Bosne i Hercegovine. Njih pet zajedno su odradili trening u dvorani na Bijelome brijegu, što naša ekipa nije smjela propustiti. Malo smo došli družice i ovako i sportski, ne samo da mezimo i jedemo, što ne fali toga u Hercegovini, i tako evo, pripremamo se, stvarno mislim da smo dosta radili, mislim da je ovo šesti tjedan bio, tako da dosta spremni idemo u Italiju. Evo, cijelo ljeto smo po turnirima ovdje u Hercegovini i cijeloj Hrvatskoj, sad smo došli na parke da osjetimo malo prije nego što krenemo svako svoje klubove. Evo, i starija braća tu se priključila da odradimo jedan trening, tu nam je i kondicijski trener, ja i Josip Suton, moj brat, radimo sa Mateom Čavarom, tako da ćemo odraditi jedan lagani trening danas i sutra kako bi se što bolje pripremili za nove sezone, nove izazove. Pa zanimljivo, vidit ćemo ove starije, jesu zabacili, mogu još dati ruke nama mlađima. Josip Suton je prošle godine u Italiji igrao finale do igravanja za prvaka. Ove sezone Josip ostaje u Italiji, ali je promijenio klub. Prošla sezona je bila iznenađujuća, ajmo reći, i vrlo brza prilagodba i odlična sezona. Igrali smo finale, imali smo dosta i sreće, bila je ta neka korona godina, pa je bilo i zanimljivo i neobično i drugačije. Vidjet ćemo, dolazi malo bolji klub i ajmo reći organiziraniji i sa većim ambicijama, tako da vidjet ćemo. Mislim da je fantastičan trener, to je bio jedan od razloga zbog koji sam došao u ovaj klub i jedva čekam iskreno da počne sezona. Naš kolega Marin ostaje u BH prvenstvu. Prošli godina nosio je dres Zrinskoga i Brotnja, ali od ove sezone branit će boje aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine, Mostar Starog Grada. Uskoro nas očekuje početak priprema, pa onda početkom 10. mjeseca i samo prvenstvo, krajem 10. mjeseca, točnije 26.10. Liga prvaka, još nije bilo izvlačenje, čekamo protivnike. Evo, ja sam novopečeni igrač, da tako kažem, mislim da možemo puno. Prošle godine Stari Grad se pokazao i zadnjih godina da je najbolja ekipa u BiH. Nadam se da ću ja pomoći da to tako i ostane. Luka Suton vraća se u hrvatsko prvenstvo. Jednu sezonu bio je u Italiji, ali ove sezone igraće za Novo vrijeme iz Makarske. Najmlađi od braće Suton već imao iskustva u hrvatskom prvenstvu igrajući za Vrgorac. Pa iskreno, najviše su me privukle ambicije Novog vremena. Ambicije su da budu prvaci, ja bih volio osjetiti tu čar prvaka, iskreno, tamo smo bili u borbi za opstanak, tako da nadam se da će biti to pametna odluka. Sa ljudima u klubu sam razgovarao, stvarno su svi korektni bili i mislim da će to biti jedna stepenica više u mojoj karijeri, ako je povratak u Hrvatsku ligu, ali naravno uvijek ostaje inostranstvo primamljivo za buduće generacije i buduće godine, jer smatram se još uvijek mlađim igračem. Da. Već dugi niz godina Josip je član hrvatske malonogometne reprezentacije. Dao je veliki udio u plasmanu Hrvatske na Euro, koje se održava početkom sljedeće godine. Pa Euro nam ide prvi mjesec 2022. Nizozemskoj. Ne znam šta da kažem, uvijek vrijedimo puno, ali dosta puta to nismo pokazali. Da li ćemo sada, ne znam, stvarno, mislim da je možda jedna od zadnjih šansi sigurno ove generacije, koja je po meni sigurno najbolja u povijesti, ali to treba dokazati na terenu. Dosta puta smo napravili krivi korak, nadam se da stvarno da smo sazrli i da smo spremni za neku medalju na Europskom prvenstvu. I Luka je postao član hrvatske izabrane vrste i vjeruje kako će to ostati te nastupiti na smotri najboljih reprezentacija staroga kontinenta. Da će biti u kadru za reprezentaciju, 19.1. mislim da počinje Europsko prvenstvo do godine, tako da u novom vremenu ćemo raditi sve da zaslužim reprezentaciju i nadam se da će biti tu. Na Euro 2022. godine, koje se igra u Nizozemskoj, nastupit će i Bosna i Hercegovina. Marin je jedne sezone bio i najbolji strelac domaćeg prvenstva, ali se još nije našao na popisu igrača za reprezentaciju. Pa ja sam dugi niz godina u futsalu, u BiH ligu od Zrinskog, Brotnja, pa evo sad Starog Grada.
Poznajem sve dobro te igrače koji igraju u reprezentaciji, većinom su to igrači Starog Grada i Salinesa, barem ono što su bili u prošloj sezoni. To je sigurno dobar rad te dvije ekipe, njihovih trenera, cijele te struke koji su zajedno sa ovom ekipom iz reprezentacije, izbornikom, njihovim pomoćnicima napravili odličan rezultat. Nadam se da mogu dobre stvari odraditi na Evropskom prvenstvu, uskoro se bliži, nadam se da će ekipa, odnosno reprezentacija imati uskoro okupljanje kako bi se što bolje pripremili, jer je Evropsko prvenstvo već u prvom mjesecu. Braća Suton, Ivica, Damir, Josip, Marin i Luka imali su jedan zajednički nastup na malonogometnom turniru i to u Rodoču kod Mostara gdje je obiteljska kuća. Iako nisu bili pobjednici, oni su tada bili najljepša priča toga turnira. Naš prilog lagano završava, ali priča o Sutonima još traje, još nije završila. Mlada košarkašica Teja Perić u rodnom Mostaru se oporavlja od ozljede. Ona je svoju karijeru započela u Zrinskom, a prije ozljede sjajne partije pružila je u dresu talijanskog Livorna. Ozljedila sam se u Livornu, tu sam nastupala zadnju sezonu, to jest polusezonu. Do ozljede je došlo neočekivano kao i svakom igraču. Bila sam u punom sprintu, u promjeni pravca, koljeno je ostalo, izletlo i već sam ja znala šta je tu u pitanju, ligament prednji križni, to je bila je parcijalna ruptura, ali operirala sam se, morala sam operirati pošto je bilo 70% polomljeno to. Kako danas teče oporavak, tu si u sportsko-rekreacijskom centru Korak, kada te možda možemo očekivati na parketu? Da, ovdje sam već 2 mjeseca na oporavku i mogu reći da oporavak za sad teče jako dobro, zadovoljna sam i mogu reći zadnjih mjesec dana vidim baš dosta velik napredak, što je meni velika satisfakcija nakon toga što nisam mogla ni ustati iz kreveta, da mogu trčati, da mogu raditi neke skokove, čak skokove sa nekim laganim promjenama pravca. A moj povratak na teren, pa neki je plan da možda zaigram u 3. mjesecu. Plan je isto da se vratim u Livorno, da se priključim timskim treninzima, možda u 1. mjesecu, ali sve ovisno o tome kako bude tekao oporavak i kako moj trener Borskan bude dao zeleno svjetlo, jesam li spremna, jel koljeno spremno, stabilno, pa vidjet ćemo eto. Prava je šteta što je došlo do ozljede s obzirom da si u ekipi Livona pružila zaista sjajne partije. Da, i meni je jako žao i mislim da se ova ozljeda nije dogodila, da bi ovo bila neka odskočna daska u mojoj karijeri, da bi mi iduća sezona bila vrhunska i da bi bilo dosta dobrih ponuda, ali ja kažem uvijek sve se to događa s razlogom i vjerujem da će me ova ozljeda učiniti boljim igračem i da ćemo učiniti isto tako i boljom osobom, tako da samo pozitivno i bit će sve dobro. Za naše gledatelje koji te nešto slabije poznaju, kažem nešto o dosadašnjoj igračkoj karijeri, započela si karijeru u ekipi Zrinskog. Da, ja sam dijete Zrinskog, tu sam bila 6 godina, onda sam nastavila 2 sezone u play-offu u Sarajevu. Tamo sam se isto školovala, završila srednju školu, onda sam nastavila u Splitu, tu sam bila 1 sezonu, zatim Vicenza, isto 1 sezona, onda sam bila u Hanoveru polusezonu i sada u Livornu i tu sam potpisala još 2 sezone za Livorno. Sad na svake igračice vjerujem je nastupiti za državnu reprezentaciju. Reprezentacija Bosne i Hercegovine nastupila je na Eurobasketu, osvojila 5. mjesto, što je zaista veliki uspjeh za BiH košarkašice. Nadaš se možda jednoga dana da ćeš i ti nastupiti za BiH reprezentaciju s obzirom da si igrala za mlađe kategorije. Da, naravno, svaki igrač se nada tom pozivu reprezentacije, ali moje je da radim, da se trudim, da se pokušam istaknuti, a selektor, ako pozove, ja sam uvijek tu otvorena za poziv. Za kraj razgovora, pratiš li dalje igre Zrinskog i rad ovoga kluba? Naravno, to se uvijek prati i želim im puno sreće i šaljem puno podrške u daljem napretku i radu. U povodu Dana općine u Busovači je organiziran ženski odbojkaški turnir. Našoj ekipi to je bila prigoda doznati nešto više o tom sportu u središnjoj Bosni.
Na četvrtom turniru u ženskoj odbojici za pionirke i juniorke u povodu obilježavanja dana općine Busovača sudjelovale su ekipe iz 5 srednjobosanskih gradova: Kiseljaka, Novog Travnika, Bugojna, Gornjeg Vakufa Uskoplja i Busovače, kao i odbojkašice iz Konjica. Uživale su djevojčice u igri i druženju, a odmah doznajemo kako u središnjoj Bosni ima 12 odbojkaških klubova, a priča je prije 10 godina pokrenuta baš u Busovači. Ako pratite imalo žensku odbojku, možete vidjeti da ove godine prvi put u povijesti ženska odbojkaška ekipa Bosne i Hercegovine se plasirala na evropsko natjecanje. Što se tiče samog kantona, odbojkaški klub Busovača je jedan od osnivača omladinske lige kantona Središnja Bosna. 2010. godine smo donijeli odluku na skupštini odbojkaškog kluba o registraciji kluba. 2011. Zajedno sa još 3-4 kluba iz kantona pravimo ligu, omladinsku ligu kantona Središnja Bosna. Cilj je bio, gdje god postoji mogućnost, oformiti žensku odbojkašku ekipu. I u kantonu imamo registrirano 12 ženskih ekipa. Neke od tih ekipa imaju 4 uzrasne kategorije, neke 2, neke 3. Znači, ja se dovoljno ne sjećam da li u povijesti nekad bila ženska ekipa neka u našem kantonu, ali evo sad možemo se pohvaliti da tu postoji 12 ekipa registrirani koji sudjeluju i u našem kantonu, a neke sudjeluju u većim rangovima kao što je Federalna liga. Super. Ko sudjeluje u Federalnoj? Prije 2 godine Vitez je sudjelovao u Federalnoj ligi. U omladinskoj? Ne, u Federalnoj ligi. Omladinska je kategorija? Ne, seniorke, sa seniorkama. Naša ekipa, ja sam prije 5-6 godina također sudjelovao u Federalnoj ligi sa odbojkaškim klubom Busovača. To je liga koja malo financijski je zahtjevnija. Nažalost, većina klubova ima problema sa brojnosti ekipa. Uglavnom je to trener koji i vodi i utakmice i vodi računa oko financijama i oko dvorani i tako dalje. Lovrićevo mišljenje dijele i ostali treneri, entuzijasti u Središnjoj Bosni. Gotovo svi gradovi imaju jedan i neki više klubova koji se takmiče u odbojkaškoj ligi srednjobosanskog kantona, čak u 4 kategorije, znači pred pionirke, kadetkinje, juniorke. Znači djevojčice svi uzrasta imaju priliku da igraju odbojke. Seniorska kategorija, senior... u Središnjoj Bosni imamo li jedan klub seniorski koji se natječe? Nemamo. Hajde da kažem, samo po sebi sve su to manji gradovi, djevojčice ove koje igraju odbojku, većinom su to i dobri učenici, samo po prirodi idu u veće gradove, studiraju i malo se njih zadržava u malim sredinama, tako da, hajde da kažemo, i nema neke realne potrebe za seniorskom odbojku, odnosno nema ti djevojčica u klubovima. Odbojkaški klub Sloga postoji od 2013. godine. Natječemo se u omladinskoj odbojkaškoj ligi Županije Središnja Bosna. Pa imamo oko 60 članica. Zadovoljni smo radom, zadovoljni smo rezultatima ostvarenim. Evo nas danas ovdje na turniru povodom dana općine u Busovači. Radujemo se druženju, dobroj igri i ne pobjedi najbolji. Naravno, a kad je u pitanju natjecanje djevojke, koliko imate kategorija? Evo ovako, mi imamo 4 kategorije: juniorke, kadetkinje, pionirke, predpionirke. I mogu sigurno reći sa dosta uspjeha da se natječemo u našoj ligi. Pored toga, sudionici smo raznih turnira i po Hrvatskoj i BiH i sigurno smo prepoznatljiv brend općine Gornjeg Vakufa Uskoplja i šire. Djevojčice su na turniru u Busovači, kao i uvijek, uživale u igri, druženju, a i u nadmetanju. Bavim se odbojkom 5 godina, pa sport je zahtjevan i zahtjeva puno truda i rada, ali... Koliko puta trenirate tjedno? Pa 2-3 puta. Što je u odbojci najzanimljivije? Jesu li to putovanja, druženja, upoznavanja ili nešto drugo? Sigurno druženja, a u sve to i dobra igra, naravno. Jednostavno volite, hoćete li se nastaviti baviti odbojkom? Da, planiram.
Pa volim jer me to nekako ispunjava, čini sretnom i nekako družimo se više, idemo svugdje i tako. To je Zašto baš odbojka? Pa odbojka, ne znam, nekako radosna je, ne znam. Puna sreće, veselja, prijatelja, zato. Elegantna igra. Uvijek. Radosna odbojka. E pa i jeste. Svaki sport je radost za tijelo i za um. Ja treniram već 6 godina odbojku, a krenulo je kada sam u školu sam htjela nešto još malo više, nešto novo i onda sam se upisala, tada klub nije dugo već bio osnovan i onda sam odmah na početku i tako je krenulo i tako sam i zavolila taj sport. Kažu da su odbojkašice najelegantnije sportašice. Je li težak, zahtjevan sport odbojka? Pa mora se dosta truda i rada uložiti da bi se postiglo nešto više, nešto osim samo rekreativnog sporta, da se u životu moraš se zalagati, tako da odbojka nije lagan sport što mnogi misle da je. Pa dosta mojih prijateljica je prije mene već treniralo i tako sam onda i ja krenula, čisto iz zabave, ali eto. I što je ispalo? Ispalo je nešto više, dugi niz godina, već sam tu i tako. Koja je kategorija natjecanja vaša? Juniorke, najstarija kategorija. Kažu da je vaš klub uspješan. Kad počinje prvenstvo ili kako to ide? Natječemo se u kantonalnoj ligi i prvenstvo počinje obično u 10. mjesecu i traje negdje do 5. mjeseca. Završava sa play-offom gdje se izaberu 4 najbolje ekipe po ljestvici i onda se igramo play-off i prva ekipa koja bude prvak, naravno. Ide li ona u viši rang natjecanja? Ne. Pa i trebala bi ići, ali nemamo toliko sredstava da bi mogli biti u većoj ligi, pa ostajemo ovdje. Šteta, ali to je BiH stvarnost kada je sport u pitanju. Odbojka je jedan lijep sport koji se djevojke mogu baviti, odnosno žene, cijeli svoj život. Ali to je evo, nešto što ja kažem svim početnicima. Ne treba tu stvarati neki iluz da će to biti neki profesionalni igračice. Zašto? Iz jednog jedinog razloga. Većina današnjih djevojaka ide na fakultete. A žele svi da završe fakultet, da mogu sebi naći neki posao, da mogu ostati, one moraju studirati. Ako hoćete biti prava odbojkašica, vi morate trenirati dva puta tjedno. I to je jako teško uslat. Evo, nažalost, to je tako. To treba reći roditeljima i naravno djeci, da oni znaju što je čekao budućnost. Ako mogu još iskoristiti prigodu da se zahvalim vašoj televiziji na kratkoj reportaži, također bi zahvalio se predsjednik federacije, gospodin Marin Gučavar, jer je on podržao generalni sponsor ovogodišnjeg turnira povodom dana općine, općini Busovača i nadam se da se vidimo iduće godine. Hvala najljepše. Hvala vama. Kako su djevojkama važni i rezultati, pa zaključujemo. Kod pionirki najbolje su bile odbojkašice Iskre iz Bugojna, a kod juniorki slavile su odbojkašice Sloge iz Gornjeg Vakufa Uskoplja. U Neumu je održano ekipno natjecanje prve šahovske lige Šahovskog saveza Herce Bosne. Turnir je okupio dosta kvalitetnih igrača, počevši od juniora do majstora šaha. Na ovogodišnjem 26. izdanju šahovskog prvenstva Herceg Bosne okupilo se 11 klubova. Pobjednik s ovoga natjecanja ulazi u viši rang natjecanja u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Dakle, u šahovskom životu u Bosni i Hercegovini u sustavu imamo 3 šahovska saveza. Šahovski savez Herceg Bosne, Šahovski savez Republike Srpske i Šahovski savez Federacije Bosne i Hercegovine. Točno sam i nabrojao po starosti osnivanja. I oni čine krovnu šahovsku organizaciju Šahovska unija Bosne i Hercegovine i svaki savez održava svoja ekipna prvenstva i prvaci ulaze u taj viši rang u kojem nastupa svega 10 šahovskih klubova i to je već pravo profesionalno natjecanje. Također, evo i ovdje, vidite iza mene, imamo dosta kvalitetnih igrača, imamo velemajstora, međunarodni majstora, majstora. Imamo mnogo juniora koji žele naučiti igra šah u susretu sa jačim iskusnim igračima. I sve to čini jednu zaista finu športsku atmosferu u ovoj ovdje dvorani. Turnir je okupio dosta kvalitetnih igrača, počevši od juniora pa sve do majstora šaha. Svi oni su istaknuli zadovoljstvo što su uslijed pandemije i ove godine turnir mogao održati. Da dođe vreme za ligu
Herceg Bosne, jer je atmosfera prekrasna, organizacija izvanredna. Moram reći da je atmosfera u mom klubu zaista rijetko lijepa, mislim izuzetno lijepa, tako da se unapred radujem, mjesecima napred dolasku. Da istaknem i gospodina Boguta, mog starog druga koji uvijek organizira to izvanredno, tako da, dakle, jedna manifestacija koja se ne bi postidila neka razvijenija zemlja poput Italije, Španije, Njemačke i tako dalje. Pošto ja putujem dosta pa mogu da upoređujem. Evo ovdje vidimo dosta i starijih i spoj iskustva i mladosti i sigurno dosta ovih mladih igrača može od vas iskusnijih dosta naučiti što se tiče šakovskih turnira. Pa to je sigurno, da. Utisak je, baš smo sinoć o tome govorili sjedeći na teraci hotela Zenit, koga također ističemo, jeli, godinama se igraju šahovski turnir. Dakle, ističemo da je ova liga čak i bolja nego prethodne. Tu je niz jakih šahista i oni koji će tek postati velemajstori. Ja ih vidim već ovako na prvi pogled 4-5 koji imaju svjetlu perspektivu. Ekipe su igrale u sustavu od 6 seniora uz 4 rezerve. Igralo se 7 kola po švicarskom sustavu s tempom igre 90 minuta, odnosno 30 sekundi po potezu, a sve je pod budnim okom pratio državni sudac Blago Vukoja. Vrlo zadovoljan sam tijekom ovog natjecanja. Sama činjenica da mi je postala jedna žalba na tijek natjecanja, izražavam zadovoljstvo svim igračima, sudionicima koji su igrali fair i viteški se borili za stol. Turnir se održao u hotelu Zenit u Neumu pod pokroviteljstvom predsjednika HDZ-a i HNS-a Dragana Čovića. Pehar i diplome najboljima uručuje načelnik općine Neum Dragan Jurković. Ramsko jezero je bilo ovih dana borilište najboljih ribara iz 6 zemalja u lovu šarana i amura. Tko je na kraju ostvario pobjedu, doznao je naš kolega Mateo Marinović. Nije teško primijetiti da Ramsko jezero sve više privlači ribare, ali i druge turiste koji upravo ovdje pronalaze odmor za sebe. Stoga nije ni čudo što je upravo Ramsko jezero izabrano za domaćinstvo 12. kupa Jadransko-Podunavskih zemalja u lovu na šarana i amura. Ovo je natjecanje koje se održava svake godine. Ove godine je Sportsko-ribolovni savez zajedno sa domaćinom Ramske vode domaćin na ovom jezeru. Imamo 18 ekipa i 6 zemalja koje se natječu tu. Evo, malo nam je vrijeme nije poslužilo, sve ostalo je ok i evo privodimo kraju za neka 4 sata ovo natjecanje. Natjecatelji su stigli iz Slovenije, Hrvatske, Srbije, Sjeverne Makedonije, Crne Gore i domaćina Bosne i Hercegovine. Turnira. Super, sve ok, samo što nismo ništa uvatili, nije ništa poteglo i to je to. Očekivanje od daljnjeg tijeka natjecanja? Ba, ima još malo, a možda nešto za grize da se upišemo. I to je to. Ja i moj kolega Sead, tu smo evo od petka, imamo neke 3 ribe ulovljene. Pa nisam baš nešto, Bog zna, zadovoljni ulovom, moglo je i bolje. Ali imamo još 2-3 sata pa ćemo vidjeti hoće li šta još biti ribe i tako. Što očekujete od daljnjeg tijeka turnira? To spela se 2-3 sata, još ostalo do kraja. Pa fali nam još jedna riba do tog nekog trećeg mjesta, pa čekamo tu ribu, pa ako bude, bit će treće mjesto. Ako ne bude, mi zadovoljni smo i sa četvrtim. Turnir traje inače 52 sata. Znači, dečki dolaze, ekipe dolaze četvrtak, na veće pripreme, ujutro u 8 sati ulaze u boksove, u nedjelju do 15 sati traje natjecanje iz kojih on su u ovim boksovima, kao što vidite, i ne smiju izlaziti. A ovdje su ovi njihovi kao free runneri koji im donose hranu, pomažu i to je to. Najuspješnija ekipa bila je Pišort 2 iz Republike Hrvatske, dok su drugo, odnosno treće mjesto, osvojile ekipe iz Gruda, odnosno Vojvodine, Amur i Šaran 1. Organizatori su za kraj istaknuli zahvalu općini Prozor Rama za pokroviteljstvo, kao i ekipama koje su sudjelovale na 12. kupu, te mještanima koji su vodili računa da natjecatelji mogu mirno loviti i uživati na Ramskom jezeru. Stigli smo do kraja još jednog izdanja sportskog magazina Sprint. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Budite i dalje uz program Radio Televizije Herceg Bosne.